Koni bielcy, ej, ponoslavoni, babo greci, tamburice, ponosni su. Kasni.
Vitorija naši Mariupol! Čast i zadovoljstvo je da smo se vratili onome normalno. Jest u manjem obimu, tako i manifestacija Nema sela nad Babine Grede je malo produštana. Dva mjeseca, ali evo, tradicija 40 godina. 40 godina konjogojstva ili manifestacije Konji Bjelice je samo jedan mali segment bavoreckog duha. Od Marije Terezije, od kad su Lipicanci došli u Babinu Gredu i dok smo mi Bavogreci bili paorska Hrvatska i svojom krvlju sticali svoju zemlju, to je nešto što čim se ponosimo, a sad ovu ljepotu našu vidimo svi ovdje izloženo. Cijenjeni gosti, dragi prijatelji, dobro nam došli u Babinu Gredu i hvaljen Isus i Marija, podralja Šokadija, živjeli! Zahvaljujemo načelniku općine na ovim riječima dobrodošlice i pozivamo zamjenika župana Županije Vukovarsko-srijemske Franju Oreškovića da nam se obrati. Izvolite. Hvala najljepša. Dobar dan, lijep pozdrav svim nazočnima. Sve vas skupa srdačno pozdravljam u ime župana Vukovarsko-srijemske županije, gospodina Damira Dekanića i u svoje osobno ime. Svi smo svjedoci kako vrijeme prolazi i kako tradicije, običaji polako nestaju. Baš zato mi je iznimna čast i ponos biti ovdje danas s vama, gdje sam se uvjerio na svoje oči, vozaću u ovoj prekrasnoj koči kroz ovo prekrasno mjesto, da će tradicije, običaji ovog kraja ostati, ali nastaviti naše mlade generacije. Županija će uvijek biti pomoć partnera, pogotovo u ovako hvalevrijednim manifestacijama. Još jednom vam čestitam od srca na vašem trudu, upornosti i ustrajnosti. I svima nama želim prije svega puno zdravlja, uspjeha, sreće u daljem životu. Hvala najljepša i ugodan dan želim svima. Živjeli! Djevojka koja dođe iz Austrije samo na manifestaciju Konji Bjelci i jahače. Jako je draga i jako veliki sponzor. We'll be right back.
Evo vidimo kako je ovaj naš hrvatski ovčar nesmetano ovo pucanje kandžije. Evo, upravo je krenulo, sudac je dao znak. Nakon što svežu rep, udaljavaju se na onu istu distancu od 2 metra. Vi ste prvi. Miluju, ej. Može da proba. Dobro, to mu je i vrijeme. Ovdje je odvezan. Ovdje je bio... Ko je? Ovo je. Samo Lina. Gotovo odvezan. Ha? Evo gotovo odvezan. Pa neće on. Pa gotovo je to odvezan. Deda, vidimo ovdje da ima momaka koji su noća starabanili pa ne vide ni red od konja. Nije, pa dobro je. Nije dobro, dečki. Ovo je bolj. Daj to. To je bolj. Daj to. Ne smije on se mikro. Znači imamo prvog, drugog, trećeg. Krešo je. Govina napredak, kafe bar Fortuna. Trgovina Voso, Županija Vukovarsko-Srijemska, Kroacija osiguranje, Iva Lucić, Jagić, Zakut Vinkovci, Poljoprivredni obrt Čevatovo, Trgovina Seges, Karlovačka pivovara, Kulin Delić i Marijana Petričević. Hvala im od srca. Znači to je... Pa da. Ja sam mislio da će osjeća njegov... E, upravo... Dobivamo rezultate i ja da Buljević. Adamu čestitamo. Hvala. Drugo mjesto Nikola Dubravac. I najbolji ove godine na 40. manifestaciji u vezanju repova je Josip Čosić. Čestitam u najboljima. Hvala. Znači ovdje se stopa vrijeme, a isto tako sve mora biti da svoje Gledamo ovdje.
smo rezultate. Treće mjesto u sklapanju kola osvojili su, to jest osvojila je ekipa Tihomir Lešić i Adam Stojanović, ja ih volim da dođu ovamo. Drugo mjesto osvojili su Ivan Matić i Josip Ćosić. Njih dvojica su imali najbolje vrijeme, međutim nije klin sjeo bio na svoje mjesto, tako da su dobili negativne poene. I prvo mjesto, najbolji su Krešo Petričević i Tomislav Knežević. Čestitamo. Treći, Adam. Da, treći. Može treći, može treći. Hvala. Ja mislim da ja više ne natječem. Meni je dosta. Hvala. Hvala. Nagrade im je uručio zamjenik župana županije Vukovarsko-srijemske Franjo Orešković. Vas molim jedan veliki pljesak za ove danas najbolje na ovoj jubilarnoj 40. manifestaciji Prodigljaca. Hvala lijepo. Molimo natjecatelje da prate gospodina Kunu koji će dati signal za početak. Evo, upravo je dao znak. Znači, evo, vidjeli ste. Za koji trenutak ćemo imati i rezultate u prezanju konja. Su osvojili Adam Stojanović i Tihomir Lešić. Ja ih molim da dođu ovdje kako bi se uručio pekar. Znači treće mjesto, Adam Stojanović i Tihomir Lešić. Evo ih. Evo, Nikola ima izaslanika, to mu je rođak. Drugo mjesto, Josip Kucijević i Mario Turek. Ja ih volim da dođu od iste pozornice. Gdje su nam Josip i Mario, evo idu. I prvo mjesto su osvojili
Tomislav Oršolić i Darko Marić. Nije baš taka ladovina kako izgleda, ali dobro. Dečki, čestitamo. Pogledajte koliko se truda tu daje poderane pantole, to je znak da su se borili. Ajmo jedan veliki pljesak za sve. Treće mjesto Adam Stojanović, Tihomir Bulešić, drugo mjesto Josip Kucinović, Mario Turek i prvo mjesto Tomislav Oršolić i Darko Marić. Reda, oni treba imati snage. Evo vidite kako to izgleda, nije to bezazljeno. Ajmo, jedan veliki pljesak, bravo dečki. Evo upravo što smo vidjeli, ovo je bila vožnja bez rakije, jel? A međutim, dečki kad malo uzmu, pa to bude duplo brže. Onda se može voziti bez palije i bez točkova. Đura, gdje je zapelo ovaj put? E, u startu samo. Samom startu. Nismo napravili ovaj, kako trebamo, palijuti. Zasuko nas karabin. Ali kasno ste iskinuli taj kotač. A? Kasno ste i kotač. Pa zato što nije mogao zakačiti karabin. Ja mislio slabo podmazali. Nije, podmazali smo mi dobro, samo eto. To su te neke greškice koje se dese. I to te na kraju košta. I to košta na kraju, ali dobro. Ajde, bitno je učestvovati. To da moraš uvijek ti pobijeti. Ja mislim da imaš pehara kod kuće punu garažu. A ima. Hvala Bogu, neću imati pravi stalažu sad za ove pehare. Moću ih negdje ukupati. Znaš šta ti ja predlažem? Kad se budeš povlačio u mirovinu sa ovim bavljenjem, konjogojstvom i svime, napraviš ti takmičenje. Znaš, to sam ja čak i razmišljao. I dijeliš one pehare koje si ti posvajao. To sam ja isto razmišljao. Ali i samo, da samo dodaš dodatno gravuru, svoje pa ime to i prezime, da, znači, to je ono... i tvoj neki kup. Tako da ljudi znaju kad si ti odlazi u mirovinu da si sve pehare podijelio. Mislim da će to biti, ali to ću vjerojatno pre par godina, jer neću moći na jednom natjecanju sve to podijeliti. Moraš to par godina tako raditi, ali dobro, bit će, bit će. To znači ovaj toliko pehara. A de, ima, ne znam, nije da se palim, ali ima i pupinac. Tako da, eto. Najjači si onda. Ja gledam najtuj, nisam gledam ovaj. Koji ste vi gledali? Ja u najtuj gledam. Jeste vi prvi? Evo, čestitamo. Pehare im je uručio načelnik općine Štitar Stjepan Gašparović, hvala mu. Evo mediji da odrade svoje. Jednu zajedničku fotografiju. Čestitamo Ivanu. Hvala.
Pozivamo Andreja Bačića. Bravo Ivane. Za ovo treba imati hrabrosti. Bravo, Marija. Bravo i za Marijana. Aj sad! Vidi Mara da idu zajašio gastarbajter. Drugo mjesto Ivan Matić i najbolji danas u tehničkom jahanju je bio Ivo Marošević.
ovdje osim pekara. Osim pekara su i novčane nagrade. Za treće mjesto to je 500 kuna, za drugo mjesto je 1000 kuna i za prvo mjesto 1500 kuna. Bravo, evo, ovo je zaista lijepo sponzorstvo, hvala Ivanu. Evo, stigao nam je prvi. O, jeste. Ivo Marošević, osim pekara i novčana nagrada od